Još jedan trofej u Slavonski Brod donio je Arijan Hucaljuk. Nakon zlata na svjetskom kupu i evropskom prvenstvu postao je i svjetski prvak. Bavim se aeromodelarstvom u kategoriji F3OT. To su termički upravljane jedrilice. Zadatak je u kvalifikacijama 10 minuta ostati u zraku i sletiti na točku u zemlji. Sama natjecanja traju 4 do 5 dana. Svaki natjecatelj u finalu leti 6 puta, a računa se 5 najboljih rezultata. Spoje to vremenskih uvjeta, tehnologije letjelice i vještine samoga letača. Imam u rukama upravljač kojim pokretne površine na modelu mijenjam i model u zraku prema mojim uputama se kreće. Letimo u grupama po 10 ljudi recimo i koji ostvari najbolji rezultat najduže vrijeme i najbolje sjetanje, on dobiva maksimalni broj bodova, a ostali se skaliraju prema najboljem. To je znači grana zrakoplovstva, zrakoplovno modelarstvo, leti se, što se kaže, modelima aviona, ali to nije avion, već je jedrilica, pošto nema motora, na daljinsko upravljanje. Letjelice su, ono, što se kaže, high tech, vrhunska rješenja aerodinamike, materijali kompozitni potpuno, i te letjelice prednjače u aerodinamičkim rješenjima. Letjelice su raspona krila 3 do 4 metra, a teže 1 do 2 kg. Izrađuju se od kompozitnih karbonskih vlakana, te su iznimno čvrste, ali i lagane. Ako uzmete da je letjelica ova koja je za ekstremno mirne uvjete, da je teška kilograma, a ima površinu od 1 kvadratni metar. I to je jako, jako lagano, a opet dovoljno čvrsto da može izdržati opterećenja u letu. Slovenska Vipava bila je domaćin natjecanja, a spoj jadranskih i alpskih vremenskih utjecaja znatno je otežao natjecanje. Natjecanje je bilo izuzetno teško zbog vremenskih uvjeta koji se mijenjaju u toku minute, tako da bilo je potrebno brzo mijenjati taktiku, prilagođavati se uvjetima, i sama konkurencija je bila jako jaka. Bivši svjetski prvaci i na kraju uz rizik sam uspio doći do prvog mjesta. Mete uvjeti na svjetskom prvenstvu su bili najsloženiji do sada. Mijenjali su se iz trenutka u trenutak i trebalo je stvarno brzo reagirati, čak i predviđati, pokušati predviditi što će se dešavati da nas ne iznenadi vrijeme. Ovaj put smo mi to uspjeli odraditi najbolje. Disciplina 3FJ za daljinski upravljane termičke jedrilice je najjača i najmasovnija kategorija u zrakoplovnom modelarstvu. Na ovogodišnjem svjetskom prvenstvu sudjelovalo je 69 predstavnika iz 24 zemlje. Arijan je slavio ispred slovačkog predstavnika Johna Litva i Njemca Dominika Prestela. Za naše uvjete dosta skup sport. U svijetu je to najpopularnija kategorija. Za usporedbu, Hrvatska je nastupila sa dva člana reprezentacije na svjetskom prvenstvu, Njemci, Amerikanci sa 30. I mi se s njima moramo natjecati i rješavati sve iste probleme. I još k tome smo uspjeli pobijediti. Iduće veliko natjecanje je evropsko prvenstvo u Slovačkoj za godinu dana, gdje će Arijan pokušati obraniti titulu prvaka.